Misnim slavljem koje je u crkvi Muke Isusove u Macelju preslavio vrh bosanski nadbiskup kardinal Vinko Puljić, obilježena je 73. obljetnica stradanja brojnih žrtava komunističkog režima koje se dogodilo početkom lipnja 1945. Kardinal Puljić u propovjedi je poručio da treba istražiti sva grobišta kako bi znali istinu, te da ako netko danas opstruira istraživanja, onda sam sudjeluje u zločinima. Istaknuo je da je njegova vjernička i nacionalna dužnost bila doći ovdje i da ga na tom mjestu prolaze trnci zbog zločina prije 73 godine i velikog broja stradalih. Dokle god se svaka stvar ne nazove pravim imenom, teško je stvarati i pomirenje i povjerenje i praštanje. Jasno, kršćanski mi stojimo na grobovima ovih nevinih ljudi i u srcu ne želimo mi suditi. Bog je sudac i nama i onim ljudima. Ali želimo da se u javnosti stvori zdravi principi, načela na kojima treba društvo graditi. A to prvo je načelo istine i također načelo da se svaka stvar nazove pravim imenom. Ono što je bio zločin, to je zločin. Ako netko to brani, onda se pitamo što ga to veže uz taj zločin. Zašto se boji priznati zločin? E to je jedna opasna stvar. To znači da taj duh koji je tada vladao, nažalost, živi i danas, nekad u medijima, nekad u stranačkim prepucavanjima, a nekada u osobnim zahtjevima. Tako da se zapravo mi u crkvi stojimo pred jednom bolnom činjenicom. Mi to ne možemo provesti. To mora službena vlast provoditi. Ali mi ne možemo šutjeti. Mi moramo govoriti istinu koliko god ona skupa bila. Stara je poslovica ko istinu gudi i gudalo mu po prstima lupa. I nije lako istinu govoriti. Ja sam toga svjedok. Ali, smatram da ovdje danas mi moramo učiniti jedan zavjet. Ovaj djeda je plakao jer je osjetio ne zanima unučad ta žrtva njegova. Toliko je to zapravo gruba, teška istina da mi nismo prenijeli istinu na toj grudi na kojoj živimo. Koliko vrijedi ta gruda natopljena tolikom krvlju. Zato želim zajedno s vama poslati tu poruku. Prenesimo životnu istinu. Ne da se stvara mržnja, ne da se stvara jedan antagonizam, ne da se stvara protivljenje jedni prema drugima, nego da znamo vrednovati na čemu smo nikli i na čemu živimo i da baštinu te vjere, te svetinje prenesemo na buduća pokoljenja. Da znaju vrednovati na čemu stoje. Zato želim zajedno s vama na svoj način zavjet učiniti, skinuti taj zavjet šutnje. Ovdje tražimo utjehu za život, ali i hrabrost da se znamo nositi s problemima, zaključio je kardinal Puljić. Macelj je najveće stratište nakon Drugog svjetskog rata na području Republike Hrvatske. Nakon genocida počinjenog 1945. godine, Maceljska je šuma proglašena Titovim lovištem u koju je bio zabranjen ulaz. Nakon 1990. godine istražene su 23 jame i pronađeni zemni ostaci 1163 osobe, dok je još 130 jama ostalo neistraženo. Smatra se da je na Macelju stradalo oko 13.000 žrtava. Udruga je dala prijedlog zakona o spomen području Macelj. Dakle, hoće izjednačiti ovo područje gdje su pobijeni nedužni ljudi sa Jasenovcem, koji ima državnu upravu, koji ima sve strukture državne vlasti koje o tome brinu, a o ovom lokalitetu se brinu volonteri, kao što je naša udruga i mnoge druge. Mi hoćemo da to dobije značaj državni, jer su žrtve uvijek iste, bez obzira na počinitelje. Dakle, žrtve treba poštivati, žrtve treba sve na ovom lokalitetu iskopati, da se točno zna broj,
Mi sad pretpostavljamo da ih ima preko 10.000, ali nek se iskopa svaka jama pa ćemo znati pravu istinu. Jer samo na istini hrvatski narod može graditi svoju budućnost, a ne na manipulacijama kao što je u slučaju Jasenovca, gdje se i ni sad ne zna točan broj žrtava, manipulira se od 700 do 700 tisuća. Dakle, to je čudna situacija i mi hoćemo da na ovom mjestu ne bude nagađanje, nego da se svaka jama iskopa i svaka žrtva otkrije i dostojno ukopa na ovu zajedničku grobnicu. Otkopavanje istine je ono što nam treba, to je uvjet pomirdbe, istaknuo je izaslanik predsjednice Andrija Hebrang. Osnovati spomen područje Macelj po uzoru na spomen područje Jasenovac. U okviru tog spomen područja napraviti ustanovu koja bi istražila ostalih 15.000 posmrtnih ostataka u Maceljskoj gori, ali i stotine tisuća skrivenih grobova i grobišta svih onih žrtava koje su komunisti pobili bez suda poslije završetka Drugog svjetskog rata. Za to novaca Hrvatska ima. Danas Ministarstvo hrvatskih branitelja za sve te poslove otkapanja žrtava iz 1945. godine dobiva tako malu svotu da ona predstavlja samo jedan promil one svote koju država godišnje isplaćuje takozvanim udrugama građana. Udruge građana godišnje dobivaju 1.500.000.000 kuna. Samo za djelić toga u 5 godina mogli bi se otkopati svi grobovi i tako bi svakoj žrtvi dali ono osnovno ljudsko pravo, a to da ima obilježen grob. Ja vjerujem u ovu vladu da će prihvatiti prijedlog naše udruge Macelj 45. i da će utemeljiti spomen područje Macelj i otvoriti taj proračunski novac, pa neka se udruge malo strpe i daju svoj doprinos hrvatskoj istini. Ja se doista nadam da će i hrvatska država smoći i snage i sredstava pa i mogućnosti pronaći istinu i da će konačno povjesničari isto moći realno pisati objektivno, odnosno objektivno pisati što se dogodilo 45. i što se dogodilo u svibnju i lipnju 45. i kasnije, naravno u svim tim godinama poraća, kad je nažalost bilo žrtava jako puno. Gledajte, i ja doista vjerujem, odnosno treba, svi mi ovdje vjerujemo koji smo, evo, danas smo uzori tog kardinala čuli, pomirbe nam treba. Mi trebamo mir, mi trebamo pomirbu, mi trebamo istinu. I ja sam sigurna i uvjerena sam da ćemo učiniti to i da će ova vlada to učiniti. Na Macelju su bili i ministar branitelja Tomo Medved te pomoćnik ministra obrane Zdravko Jakop.